prkos. Apolon, slušajući skladne zvuke takmaca svoga Marsije plesača, nenavidan ko bog i kivan s bruke iz pizme kazni boljega svirača. O deblo veže umjetnice ruke bezazlenoga frigijskoga vrača i udari ga podmuklo na muke lišavajući očiju pjevača. I rekne smijač, zavidniče, Bože, tiranstvo tvoje sve na svijetu može pogubiti, pa čak i ljubiti. No ja što mogu, Bog tek može htjeti, jer sve da hoće, ne može umrijeti i kao smrtnik sebe ubiti.